kad ti neko dođe, a ti si recimo za potrebe ove priče ministar obrane, i kad ti neko iz sustava koji je državni, a ZTC je državni sustav u vlasništvu Republike Hrvatske, kaže mi ćemo servisirati avione koji će biti spremni krajem srpnja. Protupožarne avione. A valjda bi ti u tom trenutku trebalo zazvoniti zvono za uzbunu da im odgovoriš, gle, protupožarni avioni nam trebaju od kraja petog, najkasnije početka šestog mjeseca, jer tada u Hrvatskoj počinje sezona požara. Ovo me podsjeća ponašanje i Banožića i Božinovića na ponašanje zimskih službi kada ih u prosincu iznenadi snijeg. Dakle, sezona požara, znamo kada dolazi. Za nju moramo biti spremni. Izlizano je, ali je nažalost istinito. Požari se gase po zimi. Brojni problemi su u tom sustavu. Zbog toga sam jučer kao zastupnik u Hrvatskom saboru iskoristio pravo koje imam i postavio sam ministru Božinoviću niz pitanja na koja tražim odgovore vezane uz spremnost našeg protupožarnog sustava da se nosi sa požarima. Našim vatrogascima kapa do poda. Piloti kanadera izvode čuda. Ne znam da li ste pročitali, ali u Portugalu se jedan protupožarni zrakoplov srušio gašeći požar. To je možda i najteže zanimanje u zrakoplovstvu. Ti ljudi u neizmjerno teškim uvjetima obavljaju fantastičan posao. Ali taj posao bi radili još bolje da im država osigura adekvatne uvjete. A to je ove godine, nažalost, izostalo.